i da su ga zato predložili za kancelara. Poslije vojnih poraza na talijanskom bojištu, car Franjo I ukida apsolutizam i vraća Hrvatskoj ustav. Mažuranić postaje vodeća ličnost hrvatske politike i biva imenovan prvim predsjednikom privremenog Hrvatsko-slavonskog dvorskoga dikasterija u Beču. Odmah sam shvatio da se od mene očekuje marionetska poslušnost ili politička prepredenost. Prvo nisam htio, a drugo nisam znao. Nepunih mjesec dana po imenovanju doživio sam svoj prvi politički poraz. Kad je car odlučio Međimurje vratiti Ugarskoj. S mjesta sam u znak protesta podnio ostavku, smatrajući da je hrvatski narod izigran. Ipak sam je na želju mnogih prijatelja povukao, ali ne znam hoće li to tako dugo trajati. Kruh se da služiti na 100 različitih načina, ali pošteno je čovjeku samo onaj sladak koji se služi pošteno. Politička situacija u Hrvatskoj uoči sazivanja Sabora postaje vrlo složena. Oko Štrosmera, Račkoga i Ožegovića okupljaju se narodnjaci, kao nastavljači tradicija Ilirskoga pokreta. Ideje buduće stranke prava zastupaju Ante Starčević i Eugen Kvaternik, a unionisti žele bezuvjetnu uniju s Ugarskom. Osnovu Sabora, koji se održao 15. travnja 1861. godine, sam sastavio i na njemu sudjelovao kao narodni zastupnik moga Novog Vinodolskog. Sabor je raspravljao o otvaranju sveučilišta, Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, Narodnog kazališta i proglasio hrvatski jedinim službenim jezikom u Hrvatskoj. Ipak najznačajnija je njegova tekovina zahtjev za priznanjem nezavisnosti i samostalnosti Hrvatske. Poslije burne rasprave održao sam govor u kojem sam tražio da, što se tiče našega sadašnjeg odnosa, izjavimo svoju samostalnost i neovisnost pod jednom krunom s Ugarskom kraljevinom. A što se tiče odnosa u budućnosti, da izjavimo kako ne puštamo nipošto ono što imamo. Jer se inače bojim da u ovoj zemlji, ako ju prodamo, kosti naše neće mirno počivati. Sudit će nam u svoje doba historija. Za razliku od drugih naših političara, uvidio sam opasnost dualizma koja je prijetila. Zato sam u zakonskom članku 42 označio ona jamstva koja će Hrvatskoj u budućim, često dramatičnim vremenima, osigurati političku egzistenciju. Kasnije su analitičari ovaj članak smatrali hrvatskom magnom kartom i temeljem hrvatske politike kroz više desetljeća što su slijedile. Budući odbio svaku vezu s Austrijom, car raspušta Hrvatski sabor reskriptom, kojeg je paradoksalno sastavlja opet Ivan Mažuranić, koji je 20. studenoga 1861. godine postao hrvatski kancelar, zapravo hrvatski potkralj, obnašatelj najviše upravno-državne dužnosti. Vi, svijetli gospodine, pozvani ste biti u sadašnjosti ili prvi Hrvat ili pak posljednji, to jest bez da ćete valjda i opaziti moći, izdat ćete rod svoj, stoli lukavimi i madete posla muževi. Nažalost, monarhijom je ponovo zavladala politička netolerancija i počeli su progoni zastupnika. Možeš si misliti kako je neugodno stanje zame koji sam moralno već odavna i tako bolestan i poražen, da nema za mene nikakove prave radosti
i životne utjehe. Kao hrvatski kancelar Mažuranić osniva u Zagrebu stol sedmorice, kao vrhovno sudište za Hrvatsku, koje je tako i na tom polju odvojena od Ugarske. U isto vrijeme je želio postići ujedinjenje hrvatskih zemalja i ostvariti nagodbu s Austrijom prije nego li to učini Ugarska. S ciljem pristupa Hrvatske u Carevinsko vijeće osnovao sam 1863. godine sa svojim starim prijateljima Samostalnu narodnu stranku. Međutim, mržnja prema Austriji je u Hrvatskoj bila jača. Pa smo na izborima 2 godine kasnije doživjeli katastrofalan poraz. To je bio i razlog da podnesem ostavku na dužnost kancelara. Dodjeljuje vam se minimalna mirovina od 4200 forinti, budući da vaše službovanje nije bilo ni dugo, ni naročito uspješno. Ova ocjena njegova rada svakako ne stoji, jer je za njegova kancelarstva Hrvatska krupnim koracima uvedena u red modernih zapadnoeuropskih zemalja. Modernizirala je svoju upravu, reformirala sudstvo, obveznim učinila kmetsko rasterećenje, a hrvatski jezik istisnuo njemački iz javnog života. Dualizam, koji se dosad stidljivo krio, sada bezobzirno diže rogove i sprema se progutati Hrvatsku. Tako biva Magaretu vazda kad god se uputi u lov, ako i ne slavom, tako barem s vukom. Mažuranići su napustili Beč 1866. godine i vratili se u Zagreb. Skroman život obitelji nastavio se u Visokoj ulici. Danak svoje političkoj koncepciji Mažuranić plaća i neizborom u Jugoslavensku akademiju znanosti i umjetnosti. Po prirodi šutljiv i povučen, postaje sitničav i sve zatvoreniji. Vrlo sam brzo doživio gorku zadovoljštinu kad su moji protivnici iz Narodne stranke na čelu sa Matijom Mrazovićem koncem 1866. godine moju koncepciju proglasili svojom. Nažalost, već je bilo kasno. Mađari sklapaju nagodbu sa Austrijom, pristajući na ono što je Hrvatski sabor odbio 5 godina ranije. U ponovno ujedinjenoj Narodnoj stranci Mažuranić postaje vodeća ličnost, koja je opet povjerena zadaća sastavljanja ključnih dokumenata. Sastavio je tako adresu Sabora Trojedne kraljevine, kojom se traži ujedinjenje i samostalnost Hrvatske, koju je car odbio i raspustio Sabor. Kad je nova država, nazvana Austro-Ugarskom, trebala okruniti svoga gospodara, odbio sam njegov poziv da nazočim tom činu. Sve su ove okolnosti dovele do porasta njegova ugleda. Pod pritiskom sa samoga vrha carstva morao je, zajedno sa Strossmayerom, odstupiti iz Sabora, kako bi se olakšalo donošenje hrvatsko-ugarske nagodbe. Novi hrvatski ban postaje unionist Levin Rauch, s nalogom sprovođenja nagodbe. Zahvaljujući Mažuranićevom dalekovidnom zakonskom članku 42. iz 1861. godine, Hrvatska je zadržala određenu autonomiju. Neraspoloženje hrvatske javnosti nagodbom ojačalo je Narodnu stranku, koja će na izborima 1871. godine osvojiti golemu većinu glasova. Izbjegavanje sazivanja Sabora, Rakovička anti-austrijska buna Eugena Kvaternika i protesti izbornih pobjednika napokon su urodili plodom. Početkom 1872. godine Sabor se sastao i za predsjednika je izabran Ivan Mažuranić. U svom sam govoru tada rekao da naš narod nikad nije rušio. Već ako nije mogao graditi, bilo je to znamenje da nije mogao graditi stoga što mu to nisu dale okolnosti.
rušio hrvatski narod nije nikada. Sabor je ubrzo ponovno raspušten, a Narodna stranka ističe da je spremna priznati nagodbu pod uvjetom da se revidira. Radio sam na toj reviziji u Kraljevskom odboru, intimno vjerujući da to neće ispasti Bog zna kako dobro, ali ipak tako da nam bude prihvatljivo. 15 dana nakon što je revizija prihvaćena, 20. rujna 1873. godine za hrvatskoga je bana imenovan Ivan Mažuranić. Prvi hrvatski ban iz naroda, ban Pučanin, u sabornicu je ušao u građanskom odijelu i održao znamenit govor. Gospodo, ja neću nigdje učiniti koraka koji bi pokazao strast, ali pokazat ću svagdje onu revnost koja za tim ide da se službe vrše onako kako donosi dužnost. Da se strogo vrši zakon, da se dobrom upravom povjerenje naroda prema poglavarstvu pobuđuje, da se materijalno dobro naroda promiče, da se moralni razvitak naroda podigne u svakom obziru, da se narod podupre u napretku kako bi mogao stajati dostojan i vrijedan u kolu ostalih naroda. Unatoč brojnim nepogodnostima, njegova je vlada u prve 2 godine razvila iznimno bogatu zakonodavnu djelatnost, kojom je Hrvatska preuređena u modernu građansku državnu tvorevinu. Sudovima je zajamčena neovisnost, osigurana sloboda tiska i ukinuti ostaci feudalnih odnosa na selu. Ogroman je reformni rad ostvaren u školstvu. Uvedeno je obvezno 4-godišnje školovanje, koje je oslobođeno crkvenog nadzora, a godine 1874. je otvoreno sveučilište u Zagrebu. Odoljevao je ban punih 7 godina raznim smicalicama svojih političkih protivnika. Njegov je radni elan rapidno slabio, a razočaranje raslo. Bosansko-hercegovački ustanak protiv Turaka i negativan stav mađarske vlade na mogućnost sjedinjenja vojne krajine s Hrvatskom bili su razlogom da se zahvali na banskoj časti. Dogodilo se to 18. veljače 1880. godine. Ja, gospodo, ne činim političko vrijeme, ali sam samo kazao svoje mišljenje o tom političkom vremenu. A vrijeme mi je dalo za pravo. Nakon umirovljenja, Mažuranić je odlučio ostati u Zagrebu. Nastanio se u Gornjem gradu, u Jurjevskoj ulici. Iako je imao pravo na barunat, to nikada nije zatražio. Živio je povučeno i skromno sa svojom obitelji, baveći se matematikom, astronomijom i književnošću. Smrt voljene žene i odlazak djece, koja su osnivala vlastite obitelji, starost me učinila sumornom, usamljenom i ispunila je nezadovoljstvom. U domu djedovu svake se večeri sastajala njegova razgranjena porodica, tako da bi stolu pribivalo uvijek 15 do 18 osoba. Stolu je predsjedao djed sam, razgovore je rukovodio on, a njegova tjelesno i duhovno tako moćna pojava vršila je nedokučivo moćan upliv na moje biće. Smrt šogorice Roze Demeter 30. srpnja 1890. godine silno ga je pogodila. Nekoliko dana kasnije, 4. kolovoza 1890. godine, zastali su žitelji Zagreba pred ovom osmrtnicom, iz koje se moglo pročitati da je u 76. godini života preminuo pjesnik, bivši kancelar i ban. Ako tko zaslužuje ime ljubimca naroda hrvatskoga, to je zacijelo gospodin Ivan Mažuranić. Čovjek velika duha, visoka uzleta, obilata znanja, neporočna značaja, iskrena rodoljuba i prijazna, skromna ponašanja. Ja sam ga više puti motrio bivši prisutan kod banskih konferencija i svaki put utvrdih se većma o genijalnosti, hladno i dakako
Bana Mažuranića. Naš je veliki Mažuranić umio optočiti dragulj čistog klasicizma zlatom narodne pjesme. Gospodo, da mi je tko rekao, kaži tvoj simbol političke vjere koji je. Ja bih rekao, suvišno baš pitati, ali kad me ne poznaš, reći ću ti. I ja bih rekao, ja sam Hrvat, ja bih rekao, vjerujem u Kraljevinu Hrvatsku, u njezinu prošlost, u njezinu sadašnjost i ako Bog da, u njezinu budućnost.